Počelo je sve u biti sa ogromnim plahtama. Htjela sam galeriju obući u ogromne plahte i postaviti svoje umjetničke knjige i onda sam počela razmišljati, ok, ovo je sve jako, jako kaotično i prešareno i sve. Htjela bi probati sa crnim i bijelim. Zato jer crno u stvari, što za mene predstavlja, je svetost zemlje. Ta njena plodnost i nešto što se rađa iz crnila, nešto što ide prema svijetu. U smrt i smrti u život. Bila su mi zanimljiva ta dva kontrasta. Ono što ih povezuje je crvena linija, nešto što nas vodi. Prvo nanosim crvenu liniju, zatim je zatrpam masom i maknem pik traku da se oslobodi ta crvena linija. Jednog dana kad ću moći izvući crvenu liniju tako da će to biti pravilna crvena linija i jako veliki reljef, onda ću vjerojatno stati sa ovim radom. Htjela bi probati sa slikama, prkositi prostoru, postaviti slike u kuteve, ali da se cijelo vrijeme linija proteže kroz te slike i da nas u stvari okružuje. Jedan kolega mi je došao i rekao da su sve slike iste. Ja sam rekla da ovo nije uopće slikarstvo. Ovo je u stvari stvaranje ambijenta, to je to.